Ovako je to izgledalo 10. ožujka 2017. godine. Navijači Rijeke ukrcali su se na bijeli brod i otplovili prema Dalmaciji na jadranski derbi. Baš kao i prije 5 godina i sutra će se 1000 članova Armade ukrcati na brod Marco Polo i krenuti prema jugu. Očekivanja su pobjeda Rijeke u svakom slučaju. Znači, Hajduk, ja mislim, ako svoj kup, to ćemo slušati još 10 godina, a to si ne smijemo dozvoliti, tako da... Više od 30.000 navijača napunit će splitski Poljud, a od mogućih 6 Rijeka je prodala nešto više od 3.000 karata. Na ovakvu je prodaju sigurno utjecao radni dan. Pa, nadam se da ćemo pobijediti, ne? Nadam se pobjeda, evo, negdje 3-0 bi bilo dobro, malo previše, ali evo, 2-0, ajde. Od bijelih se ne očekuje ništa manje nego da na Poljudu pokažu snagu, želju i ljubav prema svome gradu, te da doma donesu Rabuzinovo sunce. Očekujem da će Rijeka pobijediti i ne bi volio da Hajdučani imaju šta pričati nama. Da Rijeka pobijedi, evo, jednostavno. Rijeka je do sada osvojila 6 hrvatskih kupova. Posljednje Rabuzinovo sunce osvojili su u kolovozu 2020. godine na Šubičevcu, pobjedom nad Lokomotivom 1-0, na čijem je čelu tada bio sadašnji trener Rijeke Goran Tomić. U četvrtak će Rijeka na Poljudu imati priliku osvojiti i 7.